Evo ga, danas smo krenuli ovako na jedno lijepo putovanje. Ovdje je karta, da pokažem, najjužniji dio Australije koji se naziva Wilsonov prometni. Evo ovdje Nehro i Dada, jel? Dan je predivan, evo ovdje smo malo na jednom odmaralištu. Gospodine Beheđiću, kako ide putovanje? Pa ide malo sada, odmaramo. Malo odmaramo. Imamo jedan lagani odmor. Malo kapci da popijemo, nastavljamo dalje. Nastavljamo dalje. Da. Odlično, evo pogledajte kakav je dio ambijenta, vidite kako to izgleda. Ovdje u ovom putu, puno je danas ljudi, pošto je praznik. Na putu za Wilsonov prometni, evo vidite kako se čamci voze. Ovo je ipak country, jel tako mi se nalazimo. Eto, toliko za prvo javljanje. Evo ga.